Ima tome tačno 3 decenije. Jedan veliki crnogorski pjesnik zakazao je kao ja, kao mi svoje veče. Došao je u salu, bio je prisutan samo jedan čovjek. On je izašao, rekao dobroveče, kao što ja vama sada kažem dobroveče. Održao je književno večer, prišao čovjeku i rekao hvala veliko što ste pratili moju poeziju. Kaže, izvinite gospodine, nijesam ja pratio vašu poeziju, ja sam portir pa čekam da završite pa da zaključam rad. Dragi prijatelji, za 150 godina svoga postojanja Danilovgrad je uvijek bio prijestolnica kulture. I noćas je, zahvaljujući našim gostima iz Zagreba i iz Pipera. Hvala i publici koja je večeras sa nama. A kako početi? Goro crna, dome rodni, prebolan ti ležim, daleko si, predaleko u riječi bježim. Lijekom se tvojim branim, čemerikom travom, tvojim bukom i ajdukom, ljutim zaboravom. Nema zaborava za Crnu Goru, za društvo Crnogoraca i društvo prijatelja Crne Gore iz Zagreba i pjevački zbor Montenegro Zagreb. Dragi prijatelji, dobrodošli. Ovo je vaš dom, ovo je vaša kuća i Danilovgrad i Crna Gora. A ima tome također tačno 5 decenija. Zagreb, međunarodni, bolje svjetski festival folklora, brojna društva, desetine ulicama Zagreba bivaju pozdravljeni folkloraši, a najbolji, najljepši i momci i djevojke i nošnja bili su jedno od najboljih društava u Crnoj Gori i nekdanjoj Jugoslaviji i šire, kulturno-umjetničko društvo Ljubo Božanović sa Drezge u Piperima, nedaleko od Titograda. Večeras smo zajedno da uputimo jedni drugima poruke, da se vidimo ponovo u Zagrebu, da ponovo zajednički zapjevamo, da nam, dragi prijatelji, ponovo dođete i zato poziv za čovjeka koji je prije 50 godina u crnogorskoj zlatnoj nošnji koračao zagrebačkim ulicama i bio pozdravljen, predsjednik društva Bato Marković, nekoliko rečenica tek. Da, i malo jači aplauz, kad je to bilo? Evo, momački istrčava. Da, sa preponama, izvolite. Da, upravo ste. Bato, stvarno, kako je bilo prije 50 godina? Kratko, koliko ste puta nastupali i tako dalje? Prvo, prije 50 godina to je bilo juče, tako? Rekli se. 5 puta u Zagrebu na velikom festivalu svjetskog folklora. Evo, ja sam imao tu sreću da budem učesnik 3 puta na festivalu u Zagrebu i nosim sa tog mjesta nevjerovatne impresije i iskreno da vam kažem, radujem se našim gostima iz Hrvatske i želim da ih što prije vidim, ili oni kod nas, ili mi kod njih. Hvala što ste tu. Imajući u vidu kako izgledaš, tada si sigurno bio u onoj pionirskoj postavi kulturno-umjetničkog društva. Pa od prilike, pionirsko, tada sam imao 20 godina. Hvala, ostani sa nama. Hvala za Bata Markovića.
Da. Sa nama je i predsjednik društva Crnogoraca, i to je važno, i prijatelja Crne Gore iz Zagreba, Alija Šukurica, koji će vas pozdraviti. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji i uvaženi gosti, u ime društva Montenegro Zagreb i u svoje lično ime srdačno vas pozdravljam i želim vam toplu dobrodošlicu na večerašnjoj manifestaciji Crna Gora u pjesmi i igri. Večeras ne slavimo samo muziku, ples i nošnju, večeras slavimo duh naroda, bogatstvo tradicije i snagu zajedništva. Crna Gora je zemlja koja kroz vijekove nosi svoju kulturu, duboku u srcu, i večeras imamo priliku da je osjetimo baš takvu kako jeste, ponosnu, razigranu, emotivnu i snažnu. Ovo večer je prilika da pokažemo koliko je važno čuvati korijene i prenositi ih na nove generacije. Naše društvo Montenegro Zagreb već dugi niz godina povezuje crnogorsku zajednicu u Hrvatskoj s njenom domovinom. I upravo kroz ovakve nastupe, kroz pjesmu, igru i susret čuvamo ono što nas čini posebnim i prepoznatljivim ma gdje živjeli. Hvala svim organizatorima i učesnicima koji su svojim trudom, energijom, ljubavlju prema tradiciji pripremili ovaj nastup. Hvala publici koja nas podržava, jer bez vas ova scena ne bi imala smisla. Večeras ćemo se predstaviti sa našim pjevačkim zborom Montenegro Zagreb, koji ove godine slavi 25 godina postojanja i djelovanja. Prošetajmo zajedno crnogorskim krajevima kroz melodiju, primorje, sa planinama iz ravnica i iz srca naroda. Neka nas ova muzika podsjeti odakle dolazimo, ali ohrabri da s ponosom nosimo svoje nasljeđe u budućnosti. Uživajte u programu i neka pjesma i igra večeras sve svoje generacije, sve krajeve i sva srca spoji. Hvala vam i živjeli! Dozvolite da zajednički pozdravimo pjevački zbor Montenegro Zagreb, Hrvatska. I da kažem sljedeće, zajednički pozdrav za stare, bivše članove Kulturno-umjetničkog društva Ljubo Božanović sa Drezge, koji su utemeljili rad ovoga društva davne 1972. godine. Hvala Centru za kulturu iz Danilograda, gospođici Mariji Grgurović, vršiocu dužnosti direktorke, koja nam je pomogla i u saradnji sa tom institucijom organizujemo ovo večer. Domaćin večeri je Kulturno-informativni centar Bijeli Pavle iz Danilograda, a dugujemo zahvalnost advokatskoj kancelariji Raspopović, gospodinu Veselinu Raspopoviću, za sve što je učinio i što čini da se naši prijatelji u Crnoj Gori osjećaju ovih dana lijepo. Hvala gospodinu Lakiću, predstavniku opštine Danilograd, koji je svojim prisustvom podržao ovo večer. Iz daljine stižu pravi prijatelji ili oni drugi. Tamo gdje je rođen čovjek koji u pjesmi živi, Sava Kovačević, tamo je selo Nudo, tamo se proizvodi najbolje vino i najbolja rakija u Crnoj Gori, skoro malo
bolja ili gora od one u Piperima. Sa nama je vlasnik, odnosno vlasnici. Ja pozivam Aćima Dabovića i Andrijanu Dabović da dođu, da ih pozdravimo i da im zahvalimo za podršku ovoj večeri. Samo da vas pozdravim i drago mi je što sam večeras među svima vama i nadam se da ćemo se uskoro družiti u našem Nudolu i tako održavati vezu sa Danilovgradom, a inače mislim da ćemo ove skupove u mnogo većem broju dočekivati svi zajedno. Hvala vam još jednom. Je li bilo zlatnih medalja u Zagrebu? U Zagrebu, pogotovo na Lozovoj rakiji Kuh, već 5. godina veliko zlato. I hvala vam. Hvala, izvolite. Telefon ne zvoni, ali postavljaju odlično pitanje. Moj Dragane, što ćeš ti među ovom ljepotom? Izvolite.
Hrvatskog Zagorja, tamo iza Zagreba, ali je tekstovno jako zanimljiva, vezana je uz tu volju i želju za domovinu. Pa evo poslušajte. Evo su steze trudne i daleke, celu noć bušmiše, gledi moj pajdavaš i videl, buš vrbe prignute znad reke, budeš čul kak zvezde padaju međ šal. Oko jene hiže navek ići lete, kresnica na cokru celu noć bleši, tam te bude zemlja zibala kak teke, tam zelenoj zipki domovina sni. Ne buš mi rekel da zavada lišeš, da je se to mrlo, da vreniče grije. Jednu slanu zvezdu spusti na dvorište, pak si zapopevaj, mor ti se zbudi. Oko jene hiže navek ići lete, kresnica na cokru celu noć bleši, tam te bude zemlja zibala kak tete, tam se
Još jedan, dragi prijatelji, pozdrav za zbor pjevački Montenegro Zagreb i za Edina Džaferagića, voditelja zbora. Svirao je harmoniku. Pozdrav za naše prijatelje koji su stigli iz Zagreba. Pozdrav za Branka Klikovca, za Murata Mekića i posebna zahvalnost za doprinos sveukupnoj saradnji decenijama između Crne Gore i Hrvatske kada je o kulturi riječ, pa i o ovom večerašnjem programu gospođi Milanki Ljumović-Bunčić. U svakoj pravoj pjesmi pauza je pjesma, a kada je o pjesmi riječ, onda pauze nema. U Crnoj Gori je dovoljno reći sljedeće. Zagrebčani, zapamtite, jedan od najboljih pjevača u Crnoj Gori i šire, Dejan Škupetić.
Dobro večer, dragi prijatelji. Ja se nadam da uživate kao i ja večeras i da vam poželim što više ovakvih skupova. A sad malo da zapjevam. Crna Goru, zemljo mila, kršem bogata, Milija mi ne bi bila da si od zlata. Milija mi ne bi bila da si od zlata. Sa planina tiče do neba, pamedenom kišom poji srce u njedra. Pamedenom kišom poji srce u njedra. Progovara glasom plamena, što ga vječna sumnja daje sa srce tinja. Što ga vječna sumnja daje sa srce tinja. Oće tinje ponos grade tokom vjekova. Crnogorcu meledi od svih melema. Crnogorcu meledi od svih melema. Hvala, hvala. Ovo ćemo zajedno valjda. Da može ognjišta dime i gusle još se čuju u brdima. Više mora, tu je moja Crna Gora.
sad zajedno. Željo, srce gori, da se vratim Crnoj Gori, gdje me stara majka čeka, da dođem iz daleka. Željo, moje srce gori, da se vratim Crnoj Gori, gdje me stara majka čeka, da dođem iz daleka. Srce moje i ti vode sa izvora gledat zoru kako sviće brani stado od orlova. Željo, moje srce gori, da se vratim Crnoj Gori, gdje me stara majka čeka, da dođem iz daleka. Željo, moje srce gori, da se vratim Crnoj Gori, gdje me stara majka čeka, da dođem iz daleka. Sam soko, da poletim ja visoko i da viđu plavo more i sva brda Crne Gore. Željo, moje srce gori, da se vratim Crnoj Gori, gdje me stara majka čeka, da dođem iz daleka. Željo, moje srce gori, da se vratim Crnoj Gori, gdje me stara majka čeka, da dođem iz daleka. Hvala, ajmo sad zajedno. Željo, moje srce gori, da se vratim Crnoj Gori, gdje me stara majka čeka, da joj dođem iz daleka. Hvala. A stara majka je čekala ili gledajući kroz prozor ako je bilo zlo vrijeme, ili na kućnom pragu za lijepih dana, a ponajviše je majka stara crnogorska svih vjera i nacija, jer to je naša Crna Gora bila vazda, to će biti opet vazda. Crna Gora svih vjera, svih nacija, građanska, naša crnogorska, što potvrđuju igre i pjesme. I stigo smo, da, za Crnu Goru. I stigo smo do ognjišta gdje je majka najviše čekala, gdje se rađalo i na oni svijet odlazilo, gdje se o kačamaku i tankome brašnjeniku živjelo, ili o tankome brašnjeniku, kako su to činjeli piperi, u svijet odilo, ali bogme i da bi se branile granice Crne Gore. A više ognjišta svakoga crnogorskoga bile su i bit će gusle crnogorske. Pozdrav za Rajka Žižića, zasigurno jednog od najboljih guslara u Crnoj Gori i bivšim jugoslovenskim prostorima. Rajko Žižić.
Gusle crnogorske kroz vjekove pratile su istoriju našu, zato je i istorija Crne Gore dijelom guslama ispisana. Iz ovih krajeva je i Perun Perunović, jedan od najpoznatijih guslara koji je širom Amerike u teško doba pronosio slavu epske pjesme Kako to u novije doba čini Rajko Žižić, višestruki prvak Crne Gore u guslama i izuzetno cijenjen na bivšim jugoslavenskim prostorima. A kada govorimo, da, a kada govorimo o guslama, nastavljamo dok poštovane kolege pripreme scenu za sljedeću tačku. Rekli smo davne 1975. godine, Kulturno-umjetničko društvo Ljubo Božanović bilo je u Zagrebu. Bilo je to samo 3 godine nakon što su formirani. Zaredom čuli smo Bata Markovića 5 godina, ali za naše prijatelje iz Zagreba valja reći da oni njeguju izvorni folklor, da oni njeguju nešto što je posebno, da oni njeguju folklor koga više u Crnoj Gori nema, igru i pjesmu, da je prava šteta što nijesu uspjeli i što još nijesmo uspjeli da te njihove zlata vrijedne pjesme sačuvamo i zaštitimo, jer to je nacionalno blago. Među tim igrama i pjesmama od Pauna i tako dalje postoje u monografiji njihovoj sve zapisano, a dobit će je naši prijatelji iz Zagreba večeras, je i Umir krvi. Time ćemo, vjerujem, početi večeras nastup Kulturno-umjetničkog društva Ljubo Božanović. Dragi prijatelji, Umir krvi je oprost. Pozdrav za Kulturno-umjetničko društvo Ljubo Božanović iz Pipera.
Vas za dobrodošli. S puta, s druma, na bratsko veselje. Krov i kuća, noća su i vaši. Što imamo, to i dijeli. Ljudsku riječ i flašu rakije. Jesu li vam dobro ukućani? Je li bolest daleko od kuće, a kurjaci daleko od tora? Su momci, pogorski hajduci, a djevojke bile vodarice. Jesu starci, ko starih barjaca. Jer nam pleme složno i veselo, jer i bratska ljubav među nama. Dobrodošli sa svakoj strane. Neka momci gledaju djevojke, nek djevojke pogledaju momke. Sve uz igru, pjesmu i veselje. Zdravica je za vas, prijatelji. Za zlotvora nema nazdrave. U prznice nema udarice. Sve ovdje
Zagreb. Veselite se ljudski i pošteni. Živjeli! Živjeli! Domaćine zdravo bio i kolo nam predvodio, domaćine zdravo bio i kolo nam predvodio, ukrasi nas peljanice ili je pa domaćice, ukrasi nas peljanice ili je pa domaćice. Kreni kolo, kreni bolje, joj Milojane moje. Kreni kolo, kreni bolje, joj Milojane moje. Kako ću ga krenut bolje, joj Milojane moje. Kako ću ga krenut bolje, joj Milojane moje. Kad mi dođe drage mije, joj Milojane moje. Kad mi dođe drage mije, joj Milojane moje. A gdje ti je ne bilo je, joj Milojane moje. A gdje ti je ne bilo je, joj Milojane moje. Otišla je na spavanje, joj Milojane moje. Otišla je na spavanje, joj Milojane moje. Neka prste sad pokaže, Koga tvoje oči traže, neka prste sad pokaže. Koga tvoje oči traže, pogledajte preko kola momci, preko kola momci. Pogledajte preko kola momci, preko kola momci. Eno prste na mojoj djevojci, na mojoj djevojci. Eno prste na mojoj djevojci, na mojoj djevojci. Od koje je zlatan prsten, neka zaigra. Od koje je zlatan prsten, neka zaigra. Ojka! Zaskočite ta djevojka, tvoja doveza zlo tvoje. Ojka, ojka! Nek zaskoči ako može, da joj mili Bog pomože. Kunem ti se, o djevojko, poljubit ću tvoje oko. Kunem ti se, o djevojko, poljubit ću tvoje oko. Od poljubca ništa nije, samo srce veselije. Od poljubca ništa nije, samo srce veselije. Ojka! Dara bušo, šteta što si mala, da si
Ona
Oj, Torko! Tako je to bilo u staroj, tako je to u ovoj, tako će to biti u svakoj našoj i samo našoj Crnoj Gori. Kulturno-umjetničko društvo Ljubo Božanović, umjetnički rukovodilac Nebojša Vuković. O, dragi naši Zagrebčani, mi vas čekamo. Moramo i zajedničku fotografiju, možda i zajedničku pjesmu, još koju riječ. Hvala upravi kafića Most za gostoprimstvo koje nam večeras ukazuju. Naši gosti će brže da siđu ako vaš aplauz bude jači. Nadam se da je Dejan Škuletić tu, još uvijek sa nama, bez njega ni u ovom trenutku ne možemo. I još nekoliko mojih dugova. Pozdrav, pomenuo sam, ali moram i imena. Pozdrav za i upravu i umjetničkog nekada rukovodioca i dušu starog kulturno-umjetničkog društva prije pola decenije. Pozdrav za Sveta Lazarevića, Veska Vujovića, Vesnu Šćepanović, ona je nekada pjeva, ona Zorna Zorka, i Pavića Vukovića. I ovo društvo i sva društva ne mogu bez prijatelja, a prijatelji ovog društva bili su i jesu Ilija Aleksić, Slavenko Jovanović, Zoran Glomazić i mnogi drugi. Hvala vam svima, pozdrav za sve. I sada molba za jednog od rukovodioca društva, Ljubo Božanović, da uruči monografiju našem dragom prijatelju Ali Šupuricu. Izvolite. I monografiju su sačinili na osnovni tekst Boža Božanovića, Vesko Vujović i ja sam pomogao. U monografiji je priča o 4,5 decenije kulturno-umjetničkog društva Ljubo Božanović, sa željom, dragi prijatelji, da ih zajednički pozdravimo i u Zagrebu, i u Peroju, i u Splitu, i u Rijeci, svuda gdje ima Crnogoraca i prijatelja Crne Gore. Ali ja, izvolite. U ime društva Crnogoraca i prijatelja Crne Gore Montenegro Zagreb poklanjamo primjerak grafičke mape Kralj akademskog slikara Dimitrija Popovića u povodu učešća pjevačkog zbora Montenegro Zagreb na manifestaciji Crna Gora u pjesmi igri Kulturnom centru Bijeli Pavle, Danilovgrad,
poštovanom gospodinu Draganu Đuroviću Mitovu. I hvala još jedanput na pozivu. Ovo je inače mapa, rad jednog od najboljih slikara iz Crne Gore koji je svoju karijeru napravio, pravi i stvara u Hrvatskoj, Dimitrija Popovića. To je kralj o kralju Nikoli, a mi smo imali i vladara i kraljeva. I kako to, dragi prijatelji, biva na kraju, ona stara, dobra, zajednička, istinita pjesma. Svi zajedno. Niđe nebo nije plavo kao iznad Crne Gore, kaže Dejan Škulić. Mi ćemo ovo da otpjevamo bez matrice, zajedno. Prošao sam svijet bijeli i vidio čuda mnoga, ali ništa vrijedno nije zavičaja moga, ali ništa vrijedno nije zavičaja moga. Niće tako vedrih noći, niće tako rujne zore, niće nebo nije plavo kao iznad Crne Gore. Niđe tako vedrih noći, niđe tako rujne zore, niđe nebo nije plavo kao iznad Crne Gore. U zavičaj kada dođe, nestane mi svijeta s lica, a jutrom me pjesma budi, zavičajna radosnica. A jutrom me pjesma budi, zavičajna radosnica. Niće tako vedrih noći, niće tako rujne zore, niće nebo nije plavo kao iznad Crne Gore. Niće tako vedrih noći, niće tako rujne zore, niće nebo nije plavo kao iznad Crne Gore. Još da mi je tebe sresti, iz mladosti bilo moja, sve godine u tuđini grijala me ljubav tvoja. Sve godine u tuđini grijala me ljubav tvoja. Niće tako vedrih noći, niće tako rujne zore, niće nebo nije plavo kao iznad Crne Gore. Niće tako vedrih noći, niće tako rujne zore, niće nebo nije plavo kao iznad Crne Gore. A ne volimo mi našu Crnu Goru ni zato što je velika, ni zato što je mala, nego zato što je naša bila, naša jeste i naša će vazda biti. Crna Gora nema druge ni za koga ko pošteno misli u Crnoj Gori. Dragi prijatelji, poruka za naše goste iz Zagreba. Neka vaše noge vazda srećnim putevima idu. Neka vaše oči vazda ljepotu gledaju, neka ruke vaše vazda u zagrljaju budu i neka vam oči uvijek i srce budu upereni prema zavičaju, prema Crnoj Gori,
koja ima otvorena vrata za vas i za sve vaše prijatelje. Jer majka je Crna Gora, ona nikome nikada nije bila maćeha i u njoj će vazda svi narodi, svih vjera i nacija o njenoj budućnosti evropskoj odlučivati. A vi ste večeras pokazali da je Evropa tu. Nemamo mi gdje da idemo, ovo je igra i pjesma za Evropu. Ja sam Dragan Mitov Đurović, hvala vam, srećno. I poziv ispod mosta kao nekad kad smo mladi bili, mali koktel. Živeli, hvala vam. Hvala.